kad sam se penjao prema vamo, ne znam jeste li primijetili tu na trećem kartu imamo jedan turnir, vidjeli ste kako se igra, znači u PlayStationu. Vidjeli ste koliko je publike, vidjeli ste koliko su tjelesno aktivni, vidjeli ste koliko to mlade ljude zanima. Evo, znači ova konferencija je kontra mrak, kontra sili, što bi rekli Goranovi iz Splita, znači da ne, umjesto da sjedimo dole i gledamo kako na džojstiku se igra, trebamo izaći vani kretati jer smo stvoreni, za kretanje. Dakle, ono što je važno, ovo što ste sve večeras čuli, važno je da vi nikad ne prestanete postavljati pitanje. Znači, da uvijek pokušate razmišljati svojom glavom i da iz toga donosite zaključke. Da bi nešto mogli voljeti, to moramo znati moći raditi. Znači, isto tako da bi mogli trčati, moramo trenirati. Ono što je Pavao Vlahek govori, uvijek čovjek želi više, uvijek želi odjednom istrčati polumaraton, uvijek želi odjednom istrčati maraton. Treba krenuti od malih ciljeva, ostvarivih ciljeva koje mi možemo realizirati. Dakle, kako funkcija razvija organ, tako je vježba utječe na naš antropološki status. Znači, svi vi ovdje, kad se vratite unazad, prije prvog istrčanog polumaratona, prije prvog treninga, niste uopće isti ljudi. Niste uopće isti ljudi što se tiče motoričkog prostora, što se tiče socijalnog prostora, što se tiče psihološkog prostora. Dakle, cijeli vaš antropološki sklop je dovoljno jedan trening, jedna utrka, jedno druženje da se on promijeni i vi utječete na njega. O čemu se tu radi? Dakle, imamo edukaciju, imamo kontinuitet rada, imamo provjeravanje. Dakle, ovo je bila jedna edukacija, moramo napraviti treninge, na kraju vidimo provjeravanje što smo napravili kroz taj trening i vraćamo se ponovo na novu edukaciju. Dakle, to je jedan zatvoreni krug koji će nam pomoći da ono naše početno stanje lagano raste. Dakle, naravno, na osnovu ciljeva koje smo postavili i koji moraju biti dohvatljivi. Dakle, ne možemo postavljati neke nedohvatljive ciljeve, kasnije ćemo vidjeti kako ih trebamo postavljati. Vidimo da je povijest učiteljica znanja, evo i Goran je malo govorio o tome svemu. Dakle, da li je Bog stvorio čovjeka, da li je čovjek nastao od majmuna, da li je čovjek pao s Marsa. O tome se ne možemo složiti, ne mogu se veliki znanstvenici o tome složiti, dakle velike polemike se o tome pričaju. No kako god taj čovjek nastao, on je se kretao. Znači, čovjek je stvoren da se kreće. Aristotel analizira osnovne principe kretanja. Knezi možemo reći da su jedne od najmnogoljudnijih nacija u svijetu, pa kažu bolje se jednom dnevno znojiti kao rezultat tjelesne aktivnosti, nego popiti najbolji lijek za bolest od koje bolijete. Sad vidite koliko je tu kretanje važno i zašto možemo kretanje nazvati na neki način lijekom. Svjetska zdravstvena organizacija u preporukama za zdrav život i općenito održavanje zdravlja svjetske populacije navodi tjelesnu aktivnost kao imperativ dobrog zdravlja. Tjelesna aktivnost, kretanje, osnova kvalitetnije života. Dakle, kretanje uređena ljudska potreba, kretanje za sve. Doktor u budućnosti neće propisivati lijekove, nego će učiti svoje pacijente kako da se brinu o svom tijelu, ishrani, uzroku i prevenciji bolesti. Dakle, to je sve ono što mi večeras radimo, ono što ćete vi sutra raditi, ono što vi radite da bi uopće mogli doći na ovaj naš mostarski polumaraton, na Mostaran vikend. Kako, kada i zašto? Zasigurno je svako kretanje bolje od hipokinezije, dakle, to je suvremena bolest nekretanja. Iako je civilizacijski razvoj uzeo svoj danak opseg kretanja, pa vidimo kako se prije djeca igrala, vidimo kako se djeca ovdje dole ispod sada igraju, vidimo kako je na bosanskom polumaratonu organizator htjeli skloniti prvu ženu koja je htjela završiti polumaraton, to je, nije bilo toliko davno, prije nekih 60 godina, možda čak i malo više, evo sad, 60 do 70 godina. Dakle, organizatori nisu dozvolili da ona sudjeluje na tom polumaratonu, ona se sakrila i sama krenula sa ostalim muškim trkačima. Nakon toga su i organizatori htjeli skloniti, no njena ekipa su se uključili, nisu dali organizatorima, ona je uspjela završiti dakle, bosanski maraton. A vidimo sada šta se događa, kako se žene drugačije obhode, dakle, kako se drugačije ponašaju.
Što se tiče kinezologije, znanosti koja se bavi proučavanjem kretanja, proučavanjem tih procesa vježbanja, moramo znati da se ona dijeli na četiri grane. Tu imamo kinezološku rekreaciju i 90% vas ovdje je upravo zbog toga, znači zbog te kinezološke rekreacije. Koji su njeni ciljevi? Usmjeravanje na očuvanje zdravlja organizma, socijalizacija, osmišljavanje slobodnog vremena, postizanje osjećaja zadovoljstva, ali bez težnje dostizanje maksimalnih motoričkih postignuća. I onih 10% koji se sutra natječu za prva mjesta, dakle težnja dostizanja maksimalnih motoričkih dostignuća s potencijalnom natjecateljskom ili ekonomskom dobiti. Dakle, obe dvije kategorije su važne, bez ove druge kategorije ne bi bilo ove prve kategorije. Ali isto tako moramo se brinuti za ovu prvu kategoriju, da što više ljudi uvučemo u rekreativno trčanje, da što više ljudi naučemo na tu tjelesnu aktivnost. Isto kao što postoje loše ovisnosti, tako postoje i dobre ovisnosti. Pa evo, vjerujem da ćete se složiti sa mnom, oni koji malo duže treniraju, koji se bave nekim sportom, ukoliko prođe par dana bez treninga, da su nervozni, da ne mogu. Naprimjer, ja evo organiziram ovaj polmaraton, 3-4 dana bez treninga, ja već nisam dobar, ja na večer izađem, odradim trening da se rasteretim, da svoj organizam na neki način resetira. Osnovni princip je zakonitost kretanja. Dakle, postoji nešto što je generalno za sve nas ovdje. To možemo usporediti sa ovim sportskim školama, sa školama trčanja, sa bilo kojim oblikom. Dakle, generalno je nešto najšire. To je dole baza od koje mi krećemo. Ukoliko želimo napraviti nešto bolje, onda moramo napraviti grupnu determinaciju. Moramo se podijeliti po grupama. Grupe mogu biti muški, ženski, visoki, niski, spremni, manje spremni, oni koji treniraju ujutro, oni koji treniraju popodne, bez obzira, važno je samo napraviti grupe kako bi mogli bolje dotaći pojedince u tih grupama. I na kraju imamo individualizaciju kao zadnji i najvažniji proces pri tom kretanju. Dakle, bez individualnih treninga, bez individualizacije, bez individualnog pristupa nije moguće postići sportske rezultate. Vjerujem, evo tu je gospodin Petrović, vjerujem da on sa svojim sportašima radi individualno, da svakoga priprema posebne treninge, da za svakoga radi posebna provjeravanja, da za svakoga sprema za posebne utrke, tako individualni pristup je, dakle, u vrhunskom sportu neminovan. Bez individualnog pristupa ne mogu se očekivati rezultati. Multivarijantnost efekata. Ne možemo očekivati učinak na samo jednoj razini. Vidim ovdje fotografije s prošlogodišnjeg mostarskog polmaratona. Zasigurno se utjecalo i na motorički, funkcionalni, psihološki, socijalni, zdravstveni status pojedinaca. Dakle, nekom od vas će sutrašnja utrka više važiti za funkcionalnost, dakle, funkcionalni status, nekom će to biti psihološko rasterećenje, nekom će to biti druženje, tako da će svaka ta komponenta na neki način biti zadovoljena više ili manje. I ono što bih želio poručiti, ovo što mi na studiju kineziologije, katedra kineziološke rekreacije pod vodstvom profesora Bilića, evo koji je ovdje, i što mi često, odnosno što želimo zalagati, to su ta načela koja se trebaju poštivati. Moramo znati da je svaki zakon bolji od bezakonja. Kakav god taj zakon bio, zakon treba postojati. Isto tako moramo znati što profesor Bilić često kaže, da je navika jača od zakona. Dakle, kad čovjek stvori jednu naviku, svoj način ophođenja, svoj način ponašanja, to je jako teško promijeniti. Ukoliko mi s vježbanjem krenjamo neredovito, ukoliko nemamo pravilan raspored ulaska u treninge, ukoliko nemamo kontinuitet, teško da možemo se zadržati u tome. Zato kad krenete, pokušajte poštivati ova načela. Dakle, prvo načelo prilagodbe programa. Nikad se čovjek ne prilagođava programu, nego se program prilagodi čovjeku. Dakle, onaj koji pravi program, taj program treba prilagoditi posebno za svakoga čovjeka. Posebnosti. Isto tako, ne možemo doći večera sutra trčati polumaraton. Slavko je malo više o tome govorio, koji su to ciklusi, koliko tjedana, dakle, prvi 20 tjedana su uopće se ne trče utrke. Zdravstvene usmjerenosti. Sve je fino, sve je lijepo. Ali mi moramo znati zašto smo se krenuli u ovu priču. Dakle, 90% vas ovu priču nije krenulo
ni zbog čega drugo, nego da pokušam malo taj zdravstveni status svoj popraviti, da se malo bolje osjeća u svojem tijelu i da na neki način kvalitetno iskoristi vrijeme. Evo da nemojte napraviti kontra efekat, pa kad vidite neke nenormalne ciljeve, postavljate sami sebe na uštrb svog zdravlja. Znači, vi niste profesionalci, vama nije minuta, 5, 10, 15, uopće važno. Niko vas zbog toga neće posebno ili nešto drugačije gledati. Znači, važnije vam je da zaštitite svoje zdravlje, važnije vam je da imate tu zdravstvenu usmjerenost. Načelo redovitosti, načelo ekonomičnosti, emocionalnosti, motiviranosti, informiranosti, dobrovoljnosti i na kraju ono što je najvažnije, načelo stvaranja pozitivnih navika. Dakle, da imate vi naviku 3 puta tjedno, 2 puta tjedno, otići na trening, istrčati se, nema pojma, otići u teretanu, bilo što, samo da to postane vaša navika. I evo za kraj rekao bih da postavljamo sebi ciljeve, da trčimo, da se krećemo, jer smo zato stvoreni. I ono što je moj moto, evo ja vam to moram reći, da se utrkujemo uvijek sa samim sobom, a nikad protiv nekoga drugoga. Dakle, pokušajte biti bolji od onoga sebe od danas, pokušajte biti bolje od onoga sebe od juče, a ne da se uspoređujete s nekim drugim, jer vi niste rođeni kad je taj drugi rođen, niti imate iste predispozicije, niste imate iste treninge, bilo šta. Pokušajte, ovo govorim za rekreativce, pokušajte biti bolji od sebe i sve ćete uspjeti. I na kraju družimo se i upoznavajući nove ljude, mjesta i kraje. Evo, ja bih ovdje zahvalio za kraj prije pitanja svim predavačima koji su došli, koje sam ovom prilikom upoznao, koje sam tijekom trčanja također upoznao, svim kolegama koji su došli, evo svima vama također možete vani kupiti knjigu od Gorana Tajne zdravlja, od Pavla Beceda trčanja, koji bi, evo po navodnicima nazvao trkačkom biblijom, koja je večeras već spomenuta. Također u svojim startnim paketima imate magazin trčanje i također imate ove knjige koje mi na našem studiju kineziologije promoviramo i po kojima radimo, dakle to su uvod u kineziološku rekreaciju. Evo, hvala vam još jednom i molim vas, postavite koje pitanje, recite ono što vas interesira, a također poslije se možemo ispred dvorane nastaviti družiti za bilo koji komentar, bilo koja pitanja, na raspolaganju.